večer Sarajevu. Lijep pozdrav Viva Film Festivalu i naravno svim vašim posjetiteljima. Ja sam iz Splita, redateljica sam filma Your Island of Park. I naravno velika mi čast i zadovoljstvo što ste izabrali upravo naš film kao finalista vašeg festivala. Evo moram reći da je ovaj film nastao u suradnji 5 turističkih zajednica otoka Paga i na neki način je bio izazov prikazati sve atrakcije koje ovaj otok nudi u jednoj ograničenoj minutaži. Pokušali smo ovdje ići na neki osjećaj, na ugođaj, na emociju, upravo ono što smo i mi osjećali dok smo boravili tamo radeći na filmu. I nadam se da će vam se svidjeti naš film i još jednom puno pozdrava!